Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Izuzetno mi je zadovoljstvo i velika čast večeras u jednoj od malo možda i težih emisija ugostiti tri hrabra mlada čovjeka. Tri hrabra mlada Hrvata koji štrajkaju glađu ispred Ministarstva znanosti, obrazovanja i športa. To je možda prvi dan bila vijest za neke takozvane mainstream medije. Kasnije je interes za njih splasnuo i barem što se tiče takozvanih velikih televizija, njih nije briga za tri mlada ljudska života, za momke koji se hrabro drže i neće odustati tako dugo dok borba za slobodu, borba protiv COVID potvrda, borba za djecu ne bude završila pobjedom. Prvi je još u ponedjeljak, dva dana nakon velebnog okupljanja na Jelačić placu gdje je bio, počeo štrajkati glađu hrabri vjeroučitelj i poznati građanski aktivist, gospodin Ivan Pokupec, otac male Mirjam i Šimuna, koji eto je proslavio ovaj tjedan i svoj šesti rođendan, pa mi Šimunu, ako gleda tatu, čestitamo rođendan. Gospodine Pokupec, dobro večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer i hvala vam na pozivu. S nama je i privatni poduzetnik, slastičar, ugostitelj, čovjek koji vrijedno svojim rukama zarađuje za kruh u Hrvatskoj, iako je to mogao raditi negdje u nekoj drugoj državi Europske unije i zbog svojeg znanja i sposobnosti za to je imao prilike, ali odlučio ostati u zemlji koja mu sada zapravo želi ograničiti ili potpuno ukinuti pravo na rad. Pozdravljamo gospodina Antonija Galinca. Dobro večer. Pozdrav, Velibore. Znači, htio bi se prije svega zahvaliti vama i Z1 televiziji koji su ostali jedna od rijetkih televizija koje su nepristrane i koje pružaju svakome da kaže ono što ima za reći. U studiju Bujice večeras najmlađi gost dolazi iz Međimurja. Nije to Tin Hrgović, jer njega ste već mogli vidjeti kao najmlađeg Međimurca u Bujici. S nama je sin baptističkog svećenika iz Čakovca, gospodin Ruben Telebar. On je student druge godine FER-a u Zagrebu i on također štrajka glađu, pridružio se Galincu i Pokupecu. Gospodine Telebar, dobro večer. Dobrodošli u Bujicu. Dobro večer. Hvala na dobrodošlici i hvala vam na ovoj prilici da ste nam dali da objektivno možemo iznositi istinu. Idemo sad na naš uvodni prilog. Pripremila ga je kolegica Andreja Jelena Barišić, koja je zajedno s Igorom Petrovićem pratila od ponedjeljka štrajk glađu Ivana Pokupeca, kojem se pridružilo još ljudi, ne samo dvojica mladića koje vidite u studiju, nego prema našim informacijama, a to ćemo čuti kasnije, ima još štrajkača glađu koji su se eto našli iz ministarstva i dolaze i situacija je vrlo ozbiljna i dramatična. Ivan Pokupec, hrabri vjeroučitelj i poznati građanski aktivist, već peti dan zaredom štrajka glađu ispred Ministarstva znanosti, obrazovanja i športa. Ne namjeravam odustati, to jest vidjet ćemo, dakle, nekako sad idemo dan po dan i zapravo osluškujemo kakva je reakcija javnosti. Za većinu takozvanih mainstream medija štrajk glađu građanina Pokupca zbog protivljenja stožeraškim mjerama nije vijest. Mi želimo ovom akcijom zapravo ohrabriti ljude i potaknuti ljude da u svojim svakodnevnim životima kažu sad je dosta. Sve je započelo u ponedjeljak, dva dana nakon velikog prosvjeda protiv takozvanih COVID potvrda na kojem je Pokupec i osobno sudjelovao. Zabrinut činjenicom da su one u uvodu u potpunu segregaciju i nametanje obveznog cijepljenja. Ja ovdje nisam zbog političara, nisam ovdje zbog ministra, nisam ovdje zbog stožera, nisam ovdje zbog Plenkovića. Ja sam ovdje upravo zbog ljudi, da ih na ovaj pa malo i radikalni način pokušam probuditi, da oni koji su još uvijek nekako na ogradi, neodlučni, da shvate da moraju početi štititi svoja prava u svojoj svakodnevnici, u svojim realnim životima. U protivnom će ova stvar krenuti gaziti dalje prema našoj djeci. Pokupec je ponosni otac dvoje djece.
A jedan od glavnih razloga za štrajk glađu je njegova zabrinutost zbog otvorenih najava da su djeca sljedeća meta korona cjepiva. Brojna cjepiva su rađena u zapadnim zemljama, ispitivana u siromašnim područjima Azije, Afrike. Na sirotiškoj djeci. Na nečijoj djeci se to mora ispitati da bi moje dijete bilo sigurno kad primi. E na čijoj ćemo? Dakle, ovo je prvi put ovaj COVID svašta izvlači, ali neke stvari stavlja u red. Dakle, sad se ispituje i na evropskoj, i na američkoj, i na drugoj djeci. A ne samo na afričkoj i azijskoj. Smatram da bi u zapadnim demokracijama gospođa Markotić već bila u pritvoru i to možda ne zbog nekakve izravne kazne odgovornosti, nego da ju se čuvaju od bijesa naroda koji bi se podigao. Vjeroučitelju zbog njegovih stavova i odlučnog protivljenja mjerama takozvanog stožera prijeti otkaz, a u štrajku glađu pridružili su mu se student FER-a Ruben Telebar i privatni poduzetnik Antonio Galinac. Došao sam podržati Ivana u ovom njegovom protestu. Evo, mene još nisu uključile ove mjere, znači nisam obuhvaćen, meni ne utiče na život ni na posao, tako da evo, došao sam podržati one na koje utječe, jer jednog dana će to doći do mene. Cilj nam je da ljudi počnu reagirati konkretno u svojim životima i kad čujemo da su ljudi počeli se podizati, da su se počeli ohrabrivati, onda mi možemo mirne duše kući. Osim hrabre trojke, u međuvremenu se još nekoliko građana odlučilo oduprijeti stožerašima štrajkom glađu. Ispred Fuchsovog ministarstva svakodnevno im na stotine građana dolaze pružiti potporu, ali ministra još nisu vidjeli. Ministar Radovan Fuchs svaki dan s posla pobjegne tu na nekakav stražnji izlaz, ako uopće je na poslu. Građansko nezadovoljstvo koje je kulminiralo velikim subotnjim prosvjedom protiv takozvanih COVID potvrda širi se diljem države. Za subotu u 17 sati najavljen je novi veliki tihi bijeli marš koji kreće sa Zagrebačkog trga Francuske republike, a u ponedjeljak će se u hrvatskom glavnom gradu održati najveći do sada studentski prosvjed za slobodu protiv tiranije takozvanog stožera i Plenkovićeve vlade. U ponedjeljak kreće nastava uživo na našem fakultetu i pitanje je kako ćemo ići na predavanja, polagati kolokvije i nadam se da ćemo se okupiti u što većem broju. Okupili smo se sa raznih fakulteta, došli smo im dati podršku, jer sustavno se uvodi svaki dan neki novi fakultet u Zagrebačkom sveučilištu, uvodi te COVID potvrde i koje su jednostavno nelegitimne, ilegalne i moramo se nastaviti boriti protiv toga. Borimo se protiv COVID potvrda, protiv neslobode kretanja, ja bih se usudio reći puzajućeg fašizma koji trenutno umiljava u naše društvo. Gdje je studentski zbor? Gdje su svi ostali studentski zbor? Gdje je studentski zbor Zagrebačkog sveučilišta? Zašto ne reagira kada dekan filozofskog fakulteta kaže da se ne smije ući na filozofski fakultet bez COVID potvrde? Došli smo na predavanja u knjižnicu svojim nekim putevima, ali nas ne puštaju na fakultet i ostat ćemo ovdje dok ne budemo mogli slobodno ući. Ja znam, dragi gledatelji, da je vijest već dva dana Macron i rukovanja, dodvoravanja, podilaženja, demonstracija jednog podaničkog, groznog, odvratnog mentaliteta, ali mislim da su ovo što ste sada vidjeli u prilogu puno važnije vijesti. Od toga leteli iznad Zagreba nekakva dva zrakoplova, by the way, i baraki su letili, pa nisu sletjeli, a pitanje je ovo, kad leti, hoće li sletjeti? S obzirom na afere, korupciju i ono što su napravili američkim saveznicima, bilo je protuzakonito, no o tome u nekim drugim emisijama. Gospodine Pokupec, zbog čega ste se odlučili na štrajk glađu? Pa nekakva refleksna reakcija javnosti je da ljudi misle, dva zapravo pogrešna razloga imaju na umu. Broj jedan, da sam se odlučio na štrajk zbog svog osobnog radnog mjesta. A druga pogrešna pretpostavka je da sam se odlučio na štrajk očekujući reakciju nekoga iz politike, iz vlade, iz lažne oporbe. No to nije tako. Ja sam zapravo u svom osobnom životu boljoj poziciji na svim područjima od
sigurno više od 90% mojih kolega. Ja sam zapravo ovdje među prvima digao glas da njih potaknem, da njih ohrabrim. I isto tako, iz istog razloga, dakle, nismo tamo jer očekujemo reakciju politike. Ne očekujemo da nam se netko od tih poltrona tamo smiluje. Upravo suprotno, njih potpuno ignoriramo. Cilj našeg štrajka je upravo javnost, su naši zdravstvenjaci, naši prosvjetari, ali i svi oni koji polako, ali sigurno, postaju žrtve ovog COVID fašizma. Recite mi, bez obzira na to što motivi očito nisu osobni, jer vi ste se žrtvovali u nekim drugim akcijama građanskim za neke druge stvari, ipak vama je posao ugrožen također. Na koji način? Da, apsolutno. Evo, ja danas zapravo po nekakvim njihovim pravilima sam trebao dobiti drugo upozorenje, takozvano. To je jedna poluslužbena verzija drugog upozorenja pred otkaz. I da, sve nekako ide prema tome da će se ta prijetnja ostvariti, ali sam ja jedan od rijetkih koji su odbili i cijepljenje i testiranje. Za to imam vrlo objektivne razloge. Uvijek volim naglasiti da sam ja to sve mogao izbjeći nekakvim kombinatorikama, nekakvim rezanjem ćoškova, rekli bi, zaobilaženjem pravila. Međutim, s namjerom nisam to htio učiniti. Gospodine Galinac, vi ste se pridružili štrajku glađu. Da, pridružio sam se štrajku. Nakon koliko? Odmah drugi dan ili? Ja sam stao s njim, znači, odmah od prvog dana, znači, kada je on krenuo, tad sam ja. Mene od rođenja boli uvijek nepravda. Tako da, kad sam čuo da on ide u takav pothvat, morao sam mu se pridružiti, jer sam pomislio da ne bi ostao sam u toj situaciji. Pridružio sam mu se iz tog razloga što kaže Ivan, znači, da probudimo napokon hrvatske građane, da im pokažemo da se krenu boriti sami za sebe i da izađu iz te neke kolektivne hipnoze u kojoj su ubačeni u ovom sistemu. Kad kažete da ste od rođenja navikli, to vi ste rođeni 94. godine, to je vrijeme kada je vaš otac Marijan Galinac kao pripadnik 145. brigade Hrvatske vojske bio ratovao na Banovini. Da. Što vam je tata pričao o tim danima i kako je on došao iz rata? Pa pričao mi o tim teškim danima, kako su prolazili te sve misije na ratištima. Za njega je to isto ono teška tema, tako da mi nije pričao previše. Pričao mi neke detalje, ali opet nije ulazio u dubinu. Ali ja ga nisam ni ispitivao, ali sam osjetio da je doživio neke teške trenutke o kojima nije baš htio pričati. Tata je bio ranjen u ratu? Pa bio, ajmo reći tako, ranjen, da. Kako on, koji se borio za slobodu Hrvatske protiv takozvane velikosrpske agresije, danas gleda na vaš krik za slobodu? Pa evo, ja mislim da je ponosan na mene i mislim da bi svako tako trebao stati. Znači, ako su naši oci mogli stati na prag domovine, da brane domovinu, onda i mi nemamo nikakvu ispriku da to isto ne napravimo. Vi ste sad prvi put na nekoj od televizija. Je. Nikad niste nastupili. Evo, do sad nisam. Da. Nije nastupio niti moj gost iz Međimurja, mladi gospodin Ruben Telebar, student FER-a. Vi ste na drugoj godini. Tako je. Tata je baptistički svećenik. Vi dolazite iz velike međimurske obitelji i iz Frkanovca. Tako je. Imate brata, sestru? Imam jednog brata i dvije sestre. Kako vaš otac, koji je baptistički svećenik, gleda na sve ovo, na što ste se vi odlučili općenito na korona krizu? Pruža mi podršku u ovome što sam se ja odlučio i generalno na ovu korona krizu gleda kao globalnu prijevaru. Kolege na fakultetu? Pa razno. Mislim da je uglavnom mišljenje podijeljeno 50-50. Posebice za COVID potvrde. Kako gledate na ove najave prosvjeda koji su već počeli na Filozofskom fakultetu, bune se studenti na drugim fakultetima, za ponedjeljak se zapravo najavljuju vrlo konkretne akcije, najvjerojatnije ispred Pravnog fakulteta? Mislim da je to vrlo dobro, ali da bi se studenti trebali sve više angažirati i više udružiti međusobno
se spajati da bi moglo se nešto konkretno napraviti. Također sam sudjelovao u ponedjeljak na jednom od prosvjeda i nažalost malo me razočarao broj ljudi koliko je bilo tamo i mislim da treba ljudi sa svih fakulteta doći i zajedno pružiti otpor. Kritiziraju vaši kolege i studentski zbor. Je li to HDZ-ova podružnica, podružnica mladeži HDZ-a? Pa iskreno ne znam, provode sad neku anketu o mišljenjima i stavovima studenata o COVID potvrdama. Gospodine Pokupec, uvijek Pokupec, Pokupec, je li Pokupec ili Pokupec? Pokupec. Gospodine Pokupec, čuli smo u prilogu, a zgrozila je cijelu javnost, jedna vrlo, u najmanju ruku, čudna, ali i bešćutna izjava gospođe Alenke Markotić. Radi se o djeci. Kako ste vi kao otac dvoje djece, Mirjam i Šimuna, doživjeli tu njezinu izjavu? Pa ja vam uvijek kažem ljudima da bez obzira na različitost mišljenja o svemu ovome, da svaki čovjek zapravo mora sebi odrediti nekakvu granicu u ovom ludilu koju u svom životu će odbiti prijeć. I za mene su ta granica djeca. I ja bih volio reći da je mene ta njena izjava šokirala. Međutim, ja kao otac sam već dugi niz godina upoznat da sustav stvarno je takav, da te velike korporacije su bile osuđivane desetinama puta upravo za takav način poslovanja, za to što su siromašnu djecu činile svojim zamorcima. Dakle, jedan Pfizer je dan danas na dnu svih ljestvica etičnosti poslovanja. Tako da taj dio me nije šokirao. Šokiralo me zapravo to što je gospođa Markotić broj 1 poslužila se jednim verbalnim trikom gdje je rekla da na nekome to mora biti testirano da bi se zaštitila naša djeca. Koliko je meni poznato, ona dijete nema. I s druge strane, ono što sam možda očekivao, što bi mi bilo normalno i ljudski, da je o toj temi pričala sa nekakvom empatijom, ako ne već zgroženošću. Upravo suprotno, ona je činjenicu da će se sada testirati, naglašavam, cjepivo i na europskoj i na američkoj djeci prozvala nekakvom kozmičkom pravdom koja je napokon stigla. I mislim da zapravo taj prilog sve govori o načinu na koji razmišljaju naši stožeraši. Također je vrlo zanimljivo kako su napali zbog potpore zapravo, odnosno protivljenja segregaciji ljudi na necijepljene, cijepljene, zbog ugrožavanja tim COVID auslazima čelnika Domovinskog pokreta, gospodina Ivana Penavu. On je, naravno, u navodnim znacima spominjao bioteroriste, međutim, mediji, naročito portali, koji uzimaju veliki novac od farmaceutske industrije za reklame, to nisu tako prenijeli, a ozbiljno, bez navodnih znaka o bioteroristima, govorila je upravo Alemka Markotić. Međutim, kako kaže dr. Hasanbegović, mi Hrvati imamo kratku pamet, pa valja onda podsjetiti i staviti upravo u pravi kontekst takve izjave. Zato pogledajte tko je govorio o bioteroristima u navodnim znacima, a tko je ozbiljno mislio kada je govorio o bioteroristima u trgovačkim centrima. Danas se hrvatsko društvo, sukladno najnovijim znanstvenim spoznajama koje definiraju da i cijepljeni i necijepljeni šire zarazu. Ovo bi bio samo bioterorizam. Dio, pod navodnicima, bioterorista dalo COVID putovnice da slobodno prolaze ulicama grada. To je kao da uđete sa automatskom puškom po trgovački centar i pucate po ljudima. To se zove terorizam. Pod navodnicima, bioterorista. Ovo bi bio samo bioterorizam. Eto, kad fejkaju, onda ima i bujica koja im odgovori da su fejk. Redom, Pokupec, kako ste vi ovo doživjeli? Ponovo, volio bih reći da me iznenađuje, da me šokira, ali to je jedan narativ koji traje već gotovo pune dvije godine i zapravo, nažalost, polako već smo i oguglali na sve nebuloze i moram da se tako izraziti, idiotarije koje gotovo svakodnevno slušamo od naših stožeraša.
Kako komentirati? Uloga medija je ogromna, možda i ključna u svemu ovome. I to je možda naš najveći poraz, da u vrijeme kada volimo sebe nazivati demokracijom, zapadnom zemljom, članicom Europske unije, nema kojim sve epitetima, zapravo vidimo da iz nekadašnjeg jednoumlja su nas ti isti ljudi odveli u bezumlje. Gospodine Galinac, jeste li vi bio terorist? U navodnim znacima ili bez navodnih znaka? Pa evo, ja se tako bar ne osjećam. Ne znam, te njihove optužbe su dosta licemjerne, zato što oni kao prvo ne pokazuju nama svojim primjerom kako bi se trebali ponašati, nego nam samo riječima nam govore šta bi trebali raditi, ali primjerom nam to ne pokazuju. Gospodine Telebar, vi dolazite sa FER-a. Kad se govorilo o medijima, uvijek oni ključni, važni, veliki, barem tako oni misle za sebe, proizvode afere. Vi ste bili na prosvjedima? Da, sudjelovao sam na prosvjedima. Jednom na Markovom trgu i u subotu dok je bio veliki prosvjed. Kako ste doživjeli te prosvjede? Jesu li to bili nasilni prosvjedi, agresivni prosvjedi? Je li tamo bilo jako malo ljudi kao što su mediji nastojali prikazati? Pa jedan vaš kolega sa FER-a, Nikola Banić, koji se inače bavio Jasenovcem, pa me bilo čudno kako ga Indeks angažirao, ali on je dao prave brojke, zapravo je puno veći broj iznio nego što su ovi lagali u izravnom prijenosu uživo. Ali kako ste vi doživjeli to lažiranje kao jedan mlad čovjek, čovjek koji evo želi biti znanstvenik, studira na FER-u? Dakle, na prosvjedu sam primijetio da su ljudi uglavnom bili miroljubivi, spremni za razgovor i za druženje, za potporu međusobnu. A to što mediji izvrću brojke i manipuliraju njima, to je, nažalost, tužna istina u kojoj danas živimo. Kako Međimurje, koji je jedan ovako miran kraj, vrijedan, radišan, kako tamo se ljudi nose sa zapravo sijanjem straha sa strane medija tijekom korona krize? Pa mislim da su ljudi uglavnom pod velikim pritiskom i budući da žele osigurati svoj normalan život i žele raditi za njega, ne razmišljaju puno o takvim stvarima i onda podlegnu ovakvim prisilama koje na nas rade. Vi se niste cijepili? Nisam se cijepio. Zašto? Meni osobno najjasnije mi je bilo kad su počeli uvoditi obavezno cijepljenje. Dakle, prvo u medicinskom sektoru i onda dakle u sektoru prosvjetara. To mi je bio indikator da zapravo se ne radi o dobroj namjeri, nego o namjeri koja zapravo zastupa nečije tuđe interese. Idemo vidjeti, dragi gledatelji, jer dužni smo i narodu da ima svoj glas u ovoj emisiji. Jesu li zaista na Jelačić placu u subotu bili nekakvi divljaci, nekakvi ljudi s lošim namjerama, ili je prevladavao zapravo narod onakav kakav je, pristojan i pošten? Pa, eto, naša kolegica Andreja Jelena Barišić s nekima od njih je razgovarala. Zbog čega se danas ovdje? Za slobodu svih nas. Protiv COVID potvrda. Što mislite o teroru koji uvodi stožer? Pa je upravo to je teror. Ljudima oduzimaju temeljna prava i slobode. Ljude se dijeli na dvije vrste, na cijepljenje i na necijepljenje. Mi smo svi ovome zajedno, svi se zajedno borimo protiv ovoga i ne smijemo pristati na ovo što nam uvode. Jeste se vi cijepili ili niste? Naravno da ne, da sam se cijepio ne bi bio ovdje danas. Ja sam ovdje zato što sam majka troje djece i zato što sam došla pružiti otpor mjerama koje se nad njima vrše i nad svima nama. Znači, oni su nametnuli djeci maske, djeca se u maskama u školi guše, dolaze kući, roditelje mole za pomoć, mama pomozi mi, ja ne mogu više disat. Oni na njih vrše pritisak i teror. Živimo u vrlo teškim, opasnim vremenima, zato želimo poručiti vlasti da nismo poslušna stoka koju će samo tako zatvarati i prisilno cijepiti. Mi smo slobodni ljudi, znamo svoja ustavna prava i namjeravamo ostati slobodni ljudi. I mi smo danas tu i za sve cijepljene i za sve necijepljene. Dakle, ovdje smo zbog Hrvatske i zbog naše budućnosti i budućnosti cijele ove nacije, ne samo jednog dijela nacije. Hvala lijepo. Molim.
E sad, premijer Andrej Plenković i ove ljude, i političare, bez obzira na stranačku, ideološku ili neku drugu pripadnost, nazvao je, citiram, kukavicama, sugerirao je da se bojite vatice. Vili Beroš je urlao snažnije nego svojedobno na Dijanu Zadravec. Nazivao je ljude raznim pogrdnim imenima. Mislim da je između ostaloga rekao da ste paraziti. Što se pak tiče, recimo, nekih drugih primjera, kontroverzni liječnik iz splitskog KBC-a Ivo Ivić, kojem je Riva skandirala lažove, a znamo i zbog čega, ljude koji su se okupili nazvao je štetočinama. Gospodine Pokupec, jeste li parazit, štetočina, bojite li se vatica ili ste tek obična kukavica, kao što bi rekao Andrej Plenković? Pa znate, ja kad razgovaram sa njihovim medijima, kad kažem to mislim na medije koji su u njihovom džepu, onda ja spremno potvrdim sve njihove epitete i sve njihove kategorije kojima oni nas nazivaju, jer smatram da nema više puno smisla pokušavati sa nerazumnim ljudima razumno komunicirati. Ovdje je ključno promatrati tko govori, a ne što je rečeno. Mislim da je gospodin Plenković, reći ću to sarkastično, krajnje sarkastično, nadaleko poznat kao jedna junačina. To je čovjek koji je napravio presedan u povijesti. On je prvi fašistički diktator koji je došao iz imućne komunističke obitelji. Svoju hrabrost je pokazao ne samo u ratnim godinama, nego ih pokazuje i sada. Naime, ja sam sa šačicom penzionera, studenata i osoba s invaliditetom došao u njegovu ulicu neki dan. Zanimljivo, prvi dan uvođenja ovog terora COVID potvrda ujedno je bio i Međunarodni dan tolerancije, zamislite, taj cinizam. I ja sam došao u ulicu premijera uručiti mu čokoladu, da mu čestitam Međunarodni dan tolerancije. Dočekala su nas dva kordona interventne policije. Dakle, toliko o hrabrosti Andreja Plenkovića. Reakciju gospodina Beroša, mi koji smo vjernici, zovemo duhovnom manifestacijom. Dakle, ja pozivam ljude da tu snimku stave na mute i da gledaju izraz njegovog lica. To je apsolutno jedna duhovna manifestacija. I što dalje reći? Dakle, ja im prije svega želim Boži blagoslov, da im Bog prosvjetli pamet, da pronikne u njihova srca. I ja mislim da narodu, što oni restriktivnije mjere uvode, da zapravo rade za nas, da sve veći broj ljudi otvara oči za to što se zapravo događa. Dokle ste spremni ići, gospodine Galinac? Sad štrajkate glađu. Pa, spreman sam ići dok se ova situacija ne riješi. Znači, kud god će trebati. Ne bojite se za svoje zdravlje. Ne mislim sad u kontekstu korone, nego u kontekstu štrajka glađu koji može biti poguban, bez obzira što ste mlad i snažan čovjek, zdrav. Pa pogledajte, znači, koji mi je izbor. Ili ću napraviti ovo i stati i napraviti nešto ko hrabar čovjek, ili ću biti prisiljen u skoroj budućnosti da se cijepim sa razno raznim načinima. Jel vas zovu kolege, jel vas odgovaraju, rodbina, prijatelji? Pa evo, za sad vide i oni da sam da radim dobru stvar, da sam podržao, evo već sad, mog i prijatelja, da sam ga podržao u njegovoj borbi. Za sad su na mojoj strani, a sad ćemo vidjeti dalje kako će to izgledati. Gospodine Telebar, vi dolazite iz jedne zajednice, zapravo nikad nisam imao nikog ko je iz baptističkih krugova. Meni je jako drago jer na ovaj način ova emisija i televizija, oni koji nas prenose, šalju poruku međuvjerskog dijaloga, jedne tolerancije. Kako ljudi, baptisti, eto, u Međimurju, tamo vas ima dosta, doživljavaju ovako ružan javni diskurs? Zamalo praktički psovke od strane vladajućih. Da se sad ne osvrćem samo na svađe Milanović, Banožić, Plenković, nego ovdje kada jedan čovjek koji bi trebao ulijevati povjerenje, čuvati ljudsko zdravlje, kada vas vrijeđa ministar zdravstva.
Pa smatram da većina ljudi prezire ovu vladu, baš pogotovo iz tog razloga iz koje ste naveli, jer nije im drago da se tako obraćaju prema njima. Dragi gledatelji, sad ćemo vidjeti jedan primjer. Režiju bih molio da pripremi prilog 5, kasnije ćemo ići na ovaj raniji. Vidjet ćemo jedan primjer govora mržnje koji se nikako ne sankcionira, a neizravno dolazi upravo iz vlade, zato jer ga pronose mediji koji su financirani javnim novcem. Riječ je o Pupovčevim novostima. Vidjet ćete poziv na linč doktora Zlatka Hasanbegovića zbog njegovih stavova koje je iskazao glede korona krize, cijepljenja i COVID potvrdi. Pupovčeve novosti postale su zapravo, kako ćete vidjeti, avangarda epidemiologije. Danas u novostima, sutra u praksi. Pogledajte pod naslovom Antivakseri što na naslovnici neslužbenog glasila Hrvatsko-srpske koalicije donose eto, portali na kojima pišu i Dežulović i ostali. Kada fašistoidni zli politički lutak populistički manipulira besmislenom tvrdnjom da on ima pravo na virus, tada takvoj barabi treba ubrizgati duplu dozu tog istog virusa u samici odjela psihijatrijske bolnice i pomno mu pratiti reakcije. E sad, gospodine Pokupec, kada su Milorada Pupovca tek limunom iz čaja uflekali mu baloner negdje na tržnici, digla se kuka i motika, kako bi i oni rekli da me razumiju. A za Zlatka Hasanbegovića doslovce su napisali, ja ću ponoviti, da takvoj barabi, citiram, treba ubrizgati duplu dozu virusa u samici odjela psihijatrijske bolnice i pomno mu pratiti reakcije. Da je ovo netko izgovorio za Milorada Pupovca, već bi danas bio u zatvoru. Pa me sad zanima je li ovo nekakva satira, vrlo vjerojatno će i Vijeće za elektroničke medije konstatirati da je. Ne bi me začudilo. Pa, ako sam dobro shvatio, citat je započeo sa tvrdnjom da je gospodin Hasanbegović lutak. Ja se zapravo ovdje pitam... I to fašistoidni. Da. Ja se zapravo pitam u ovom duetu Plenković i Pupovac ko je čiji lutak između njih dvojice. Da li je Plenković Pupovčev ili obrnuto, ali to je zapravo ovdje nebitno. Dakle, to je ono što ja cijelo vrijeme želim istaknuti. Jednu jednostavnu činjenicu koju ljudi sve više percipiraju i razumiju. Ko je ovdje onaj koji zastrašuje, koji maltretira, koji ucjenjuje, koji prijeti, koji proklinje. A tko je onaj ko poziva na mir, na ohrabrenje, na zajedništvo, na to, na blagoslov, na to da svi nekako živimo dostojanstveno u ovoj zemlji i zapravo smo u takvoj situaciji da oni koji proklinju, koji žele ljudima zlo, imaju sva moguća sredstva, a mi se moramo služiti evo ovakvim sredstvima, gotovo potezima očajnika. Dobro, ja sad ne bih tu htio dramatizirati, iako situacija uopće nije dobra. Mnogi kažu da ona neće ni stat. I sad, vi ste rekli da ćete ostati tamo u jednoj od izjava dok, citiram, hitna ne dođe po vas. Ne daj Bože nečeg gorek. Jer se bojite tog? Čujte, ako ne daj Bože dođe do toga, ja znam na čije ruke i na čiju savjest to ide. Ne bojim se jer znam ko je iznad mene, ko me ovu službu pozvao. I isto tako znam da ne tako davno, prije 30 godina, Antonijev otac, moj otac, su bili spremni ostaviti i udove u blatu ove zemlje i živote u blatu ove zemlje da bismo živjeli slobodno, a tom krvlju stečenom slobodom mi danas raspolažemo na način da je upravo ovakvi poltroni, veleizdajice, u bescjenje prodaju. I vaš otac je bio branitelj? Moj otac je bio aktivan u Domovinskom ratu, nositelj spomenice, ali tko nije sve dobio spomenicu?
kada bi bilo ono najgore, jel bi vas začudilo možda da, na primjer, konstatira neki Ivić ili neki drugi doktor da niste umirili od gladi, nego od korone, recimo, ili sa koronom? Pa mislim da ljudi koji na taj otrovan, da ne kažem demonski način, razmišljaju, ja vjerujem da postoji jedan sloj ljudi koji se tome nada i koji bi to strašno volio. Međutim, eto, za sad ne ide baš im na ruku. Mladi gospodine Telebar, čuo sam danas da su mladi u Južnoafričkoj republici, ne mislim sad tu na Zadru, jer se on vratio, zapravo strašno ugroženi jer se pojavila neka nova varijanta. Kako ono kažu? B1.1.529. Tako je. I sad pazite, oni kažu, digla se na noge i ta Uršula von der Leyen, i sad kažu na čak 20 ljudi, pazite, od 20 ljudi, dragi gledatelji, u Južnoafričkoj republici na tim B11529, to nije lambada soj, to je neki, eto, ima brojke, pa sam zato pitao studenta Fera, kažu oni su već na 20, na uzorku od 20 zaključila se on jako brzo širi i naročito nad mladom populacijom. Što vi mislite o tome? Koliko sam shvatio, virus je toliko mutirao da neki tvrde da će čak moći i zaobići imunost ljudi koji su cijepljeni. Dakle, onda na neki način čemu cijepljenje? Dobio je taj soj novo ime, zove se Omikron. E, ko će mi to komentirati? Omikron. Omikron. Pa mene, evo, prvi put čujem za ove nekakve šifrirane nazive sa brojkama. Mene osobno više brine N1 soj virusa od ovoga koji ste spomenuli. Vi se vraćate na medija. Mene sad asociralo kad gledam ove emisije o novootkrivenim planetima. Oni sojeve otkrivaju ko planete. Gospodine Galinac, kako ste vi doživjeli lockdown? Vi ste poduzetnik. Koliko ste zapravo izgubili tijekom zadnje 2 godine kao netko tko se vrijedno bavio svojim poslom? A jako, jako puno. Znači, kroz naš rad, znači, mi radimo sa mušterijama. Znači, sad više ne možemo mušterije ni primati u svoj radni prostor. O prometu da ni ne govorim. Svi lokali s kojima surađujemo su bili zatvoreni. Restorani, svadbe su bile znači, isto obustavljene i sve ove, znači, veće svečanosti. I sad opet COVID potvrde, cijepljeni, necijepljeni. Hoće li to zapravo utjecati na vaš daljnji posao? Pa tako je. Znači, pošto mi u cijeloj našoj obitelji i većina naših zaposlenika nemamo plan se cijepiti do kraja, dok nas neće prisiliti na to. Vjerojatno će nam i neki naši suradnici će nam uvjetovati da neće raditi s nama ako nećemo imati COVID potvrde. I ono što je zanimljivo danas na stožeru, Beroš i Božinović ostali su bez teksta kad ih je jedna novinarka pitala, s obzirom na ove zakonske izmjene koje pripremaju. Hoće li zaista sanitarni inspektori moći natjeravati ljude praktički na obvezno cijepljenje u mnogim slučajevima? Pa eto, da, nisam čuo tu informaciju, tako da ne znam šta bi komentirao. Ali što je najgore, nisu ni oni pa su rekli da nema pravnika pa da ne mogu odgovoriti. Da, da. Tako da, ne znam, jedini način da vidimo, a do tada da se borimo protiv toga. Idemo sad brzo na reklame, nakon toga ćemo malo progovoriti o mogućim rješenjima ove situacije. Budimo odgovorni. Što češće perimo ruke sapunom i vodom. Budimo pametni. Tehnopaneli namještaj, najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Heinzlova 66 u Zagrebu. Tehnopaneli namještaj, vaš stalni partner. Nas natrag u studiju Bujice. S nama su mladi, hrabri ljudi koji štrajkaju glađu već 5 dana ispred Fuchsovog ministarstva. Gospodine Pokupec, čuli smo nam
prilogu iz Glasa naroda majku koja je govorila o maskama, vi ste imali ili vaši kolege zapravo i bliski susret s Radovanom Fuchsom koji je također bio među ovim drznicima koji su vrijeđali ispred škole u Krapinskim Toplicama. On je tada bježao pred kamerama i aktivistima. Bježao je i on, bježao je i HDZ-ov ravnatelj, bježao je čak i SDP-ov župan. Dakle, svi oni, evo i kad i mi dođemo kao građani u njihove ulice stožerašima postaviti na sasvim civiliziran način određena pitanja, svi bi se oni narađe sakrili u mišju rupu. Zato znate, kad savjest progovara glasno, oni dršću kao lišće na vjetru, ne zato što sam ja sa svojih 70 kilograma posebno opasan, nego to je jednostavno savjest koja progovara. Tako da, eto, mislim da i to govori zapravo da su na jednoj, možda i podsvjesnoj razini ti ljudi svjesni da ovo što čine nije dobro, da nije zdravo, da koriste jedan rječnik koji priliči predratnom stanju, da pokušavaju ljude podijeliti. I ja sam uvjeren da ako ova naša nastojanja ne uspiju da budemo razumni, da smirimo ljude, da ih ujedinimo i ako ne daj Bože padne krv, ja izravno optužujem za to ovu vladu, lažnu oporbu i njihove kupljene medije. Oni će za to biti odgovorni. Ono što je zanimljivo, jedan od pokušaja da se zaustavi ta situacija bila je zapravo najavljena organizacija referenduma. Međutim, ljudi koji vode sve ovo, ovaj građanski otpor već 2 godine, smatraju tu inicijativu prvo zakašnjilom, drugo da je besmisleno uopće raspravljati o nečemu što je već zajamčeno hrvatskim ustavom. Treće, da su pitanja nejasna. I ono najvažnije, četvrto, da to ne bi smjela biti stranačka inicijativa, uskogrudna, pa da onda, ne daj Bože, propadne kao što je propala suverenistička, u navodnim znacima, suverenistička inicijativa o kuni, gdje su neki postali i zapravo potvrdili se kao korisni idioti Andreja Plenkovića. Zbog toga se danas i oglasio voditelj prosvjeda protiv takozvanih COVID potvrda za slobodu, gospodin Andrija Klarić. On je na društvene mreže pustio jedan video gdje je zapravo se da zaključiti i stupio protiv načina na koji je MOST predložio referendum. Pogledajte. Pozdrav narode. Evo imam potrebu da se očitujem vezano za referendum koji se raspisuje na inicijativu MOST-a. Smatram da je prošlu subotu na veličanstvenom skupu na Trgu bana Josipa Jelačića narod jasno dao do znanja što traži. A to je ukidanje COVID potvrda odmah i zabrana da se ikada više tako nešto uvede u Hrvatskoj. Mislim da to je nešto oko čega smo svi na trgu, a i puno šire od toga, bili jednoglasni. Podržavam sve inicijative koje idu u smjeru borbe protiv ove tiranije koja nam uzima slobodu, koja nam uzima ljudska prava. Vjerujem da se radi u dobrim namjerama, međutim, put popločan dobrim namjerama ponekad odvede u pakao. Već sam prije rekao da samu inicijativu smatram zakašnjelom, inicijativu za referendum, da je trebala biti napravljena nekoliko mjeseci prije. Kada završi procedura ovog referenduma, mi ćemo već biti jako duboko u tiraniji. Već ovaj tjedan se kreće Sabor koji ima cilj da uvede te zakone koji drastično kažnjavaju sve one koji se opiru tiraniji. Do trenutka kad bude procedura, ako i uspije, provedena, pitanje je da li ćemo uspjeti spriječiti ono što se događa po cijeloj Europi, a to su sukobi sa ljudskim žrtvama. To bi nam trebao biti glavni cilj. Također, način na koji su formirali taj referendum, odnosno referendumsko pitanje, me asocira na jednu priču u kojoj je Albert Einstein rekao, ako
nisi u stanju malom djetetu objasniti fiziku, to znači da je ti ne razumiješ. Tako i ovo pitanja koje su postavljena nisu pitanja koje može tako jednostavno razumjeti svaki običan građanin ove zemlje koji ima jednako pravo da sudjeluje u ovom referendumu. Što bi značilo da i oni koji su formirali ovo pitanje možda nisu sasvim sigurni u ono što stvarno traže. Volio bi da inicijativa koja se bori protiv ovog terora uspije, ali sam nažalost skeptičan i rezerviran. Ne bih volio da se ustanovi da je postojala namjera da se na ovako malo neefikasan način i organizira to referendumsko pitanje, jer ne bih volio vjerovati da postoje loše namjere. A evo još jedan put za kraj ponavljam. Jedino pravo pitanje, ako će biti referenduma i ako treba da bude referenduma, jeste da li ste ili jeste li za ukidanje COVID potvrda i zabranu da se ikada više uvedu u Republici Hrvatskoj. To je toliko jednostavno i jasno pitanje, a svi smo oko toga jednoglasni. Kako sam već do sad govorio, da su, nažalost, hrvatski građani prepušteni sami sebi i do sada bili, jer su, nažalost, političke stranke, s čast izuzecima, zakazali u funkciji zbog koje su izabrani. Mi ćemo se dalje, neovisno od rezultata referenduma, boriti na svoj građanski način za svoja prava i slobode. Evo, toliko o tome. Želim vam svima uspjeha dalje i vidimo se uskoro na nekom od naših bojišnica. Pozdrav narode. Obraćanje gospodine Klarića namjerno smo u cijelosti objavili kako bilo tko ne bi onda nas optuživao da smo nešto namjerno izrezali, montirali, cenzurirali. Mislim da je to pošteno. Gospodine Pokupec, kako ste vi eto doživjeli tu referendumsku inicijativu, predložena pitanja i općenito priču koja dolazi, Klarić kaže, prekasno? Pa ja sam vam prije svega čovjek djela, a političari su u pravilu ljudi riječi. I ja bih dao priliku gospodinu Petrovu i njegovoj ekipi da dokažu svoju ozbiljnost. I ja bih dajem ovako jednu vrlo jasnu ponudu da ću osobno podržati njihov referendum ukoliko štandove stave u ulicu premijera Plenkovića, u ulicu Vilija Beroša, u ulicu Krunoslava Capaka, u ulicu Alemke Markotić. Dakle, ako u njihovim ulicama budu štandovi, mislim da to u jednoj mjeri i garantira uspjeh, a i pokazuje zapravo ozbiljnost te njihove inicijative. Što kažete na ove kritike gospodina Klarića koji zapravo smatra da su ta pitanja nejasna, da se raspravlja o nečemu što je onako Ustavom zajamčeno? A u krajnjoj liniji, ako stvar dođe do Ustavnog suda, zar očekivati od HDZ-ovaca i SDP-ovaca, a svi su prije toga, čast izuzecima, Šumanoviću, nekima drugima, bili članovi Saveza komunista. Imamo Matu Arlovića koji čestita 100. rođendan Kineskoj komunističkoj partiji, sudac je Ustavnog suda i još onda govori kako u Kini nisu ugrožena ljudska, ni vjerska prava, ni prava naroda. Kome vjerovati? Ovako, moglo bi se reći da je ova referendumska inicijativa ne samo došla prekasno, nego da na neki način zapravo daje pravni legitimitet ono što je sasvim nelegitimno i sasvim van mozga. Dakle, ja osobno smatram da je stožer kao tijelo, kao partijsko tijelo HDZ-a potpuno nelegitiman, neustavan, nezakonit, da su sve njegove samim time i odluke nezakonite. I sa pravom se možemo pitati čemu onda ovo, čemu davati legitimitet nečemu što ga nema. Gospodine Galinac, interesantne su i prijetnje Vilija Beroša o tome da ljudi neće moći u bolnice, da
Šta bi vi radili u bolnici ako ste antivakser u navodnim znacima, ako eto, sad štrajkate glađu radi COVID potvrda koje on smatra prijeko potrebnima? Navešu sad jednu vijest koju sam dobio iz pouzdanih izvora u Splitu, a tiče se premijerova utjecaja. On stalno govori da se nigdje ne miješa. Imali smo u emisiji ovdje jednu divnu obitelj iz Kaštela, obitelj pokojnog pripadnika 4. gardijske brigade Joze Rožića. I danas sam dobio informaciju da se vrši strašan pritisak tamo u splitskoj bolnici kako bi se od eventualne odgovornosti za smrt gospodina Rožića obranilo Ivu Radmana Livaju, koji je zapravo u rodbinskim vezama s Andrejom Plenkovićem. Kako mladi ljudi gledaju na takav oblik nepotizma? Pa evo, što se tiče ovih bolnica, znači, mislim, mi živimo u dobu gdje ti da bi došao u bolnicu trebaš ponuditi dokaz da si zdrav. Mislim da to sve govori o današnjoj situaciji i u koliko mi paradoksu živimo. Što je sa osiguranjem koje se plaća? Jel se ono plaća samo za koronu ili za druge bolesti? Pa to je fascinantno. Dakle, da naša vlast koja sebe reklamira demokratskom i demokršćanskom zapravo ne razumije osnovne principe slobodnog tržišta, kapitalizma i liberalizma. Dakle, ja to zdravstvo uredno plaćam i plaćam ga skupo. I kao i sve javne usluge koje i do sada ne mogu. Dakle, kroz poreze, prireze, namete, parafiskalne namete, to je ono što smo mi već sve platili i što uredno plaćamo. Dakle, otkud nekome pravo da mi uskraćuje uslugu koju plaćam? Postoje samo dva izlaza. Ili ćete mi omogućiti uslugu, ili ćete mi omogućiti da ju ne plaćam, da plaćam istu uslugu nekome drugome. Dakle, to je još jedan u nizu paradoksa za koji me čudi da se ljudi nisu pobunili, jer kada počnemo pričati o osnovnim ljudskim pravima, poput prava na korištenje zdravstva, onda već govorimo o ugrožavanju života od strane vlasti i od strane stožera. I ja smatram da je ovdje javnost trebala puno žešće reagirati. Međutim, javnost je zaokupljena zabavom zvanom dva Rafala mala koja sletjela nisu. A s obzirom na korupcijske afere Emanuela Macrona od Indije nadalje, pitanje i hoće li sletjeti ako se neke stvari otkriju sljedećih mjeseci. Sad ćemo vidjeti nešto što možda netko protumači kao vic, ali u stvari je riječ o licemjerju i dokazu kako jedna pravila vrijede za jedne, druga za druge. Nećemo vidjeti rukovanje Đokovića i nećemo vidjeti rukovanje Plenkovića. Niti ćemo vidjeti kako su si bilo kakvu ruku dali Milanović i Plenković. Ali obratite, dragi gledatelji, pozornost na to koliko se Andrej Plenković rukovao sa Macronom, a kako su prošli neki drugi. Donne-moi ta main, gamin, et top prends la scène et nous ferons une ronde, une échelle. Donne-moi ta main, gamin, et top prends la scène, nous tournerons en rond, allez ma peine. Donne-moi ta main, donne-moi ta main, gamin, et donne-moi ta main. Ovo što ću sad pročitati, zaista ne znam je li šala ili je moguće uopće. I dok su, recimo, Ivana Penavu, čelnika Domovinskog pokreta, žestoko napali iz Hubola, u kojem je
jedan od radikalnih liječnika, recimo Mostov kandidat za gradonačelnika Velike Gorice, za Macrona su ovako napisali. Dobrodošli predsjedniče Republike Francuske. U ime prijateljstva između naša dva bratska naroda, osim aviona, očekujemo da vas i upute našem stožeru kako smanjiti smrti naših sugrađana od COVID-19 bolesti. Hvala unaprijed. Tako je Hubol Macrona dočekao takvom porukom. Vjerojatno su vodili računa, gospodine Pokupec, o tome, ja ne širim lažne vijesti, citirat ću te portal od prije neku godinu. Biografija gospodina Macrona je vrlo jasna. Bio je bankar i radio za banku familije Rothschild, a jedan od ključnih klijenata bila mu je farmaceutska kompanija Pfizer. Jesu li ovdje u pitanju samo Rafali koji možda neće sletjeti ili i nešto drugo? Prije svega ja bih naglasio da je Hubol jedna organizacija koja je apsolutno sramotna i koja ima jednu od najodurnijih uloga u uvođenju totalitarizma u Hrvatskoj, koja apsolutno manipulira strukom i medicinom da bi uvela prisilu, da djelovala nasilnički. Ali tu se radi o jednim razinama poltronskim. Dakle, Hubol je poltronska organizacija Plenkoviću. Plenković je mali poslušnik i poltron Macrona. Ja ću podsjetiti da je naš premijer čovjek kojeg visoki dužnosnici Europe štipkaju za guzu pred novinarima. Dakle, tu ne treba puno komentirati. Sam Macron, kao i svi velikodostojnici ovog režima na razini Europe, pa i na razini Amerike, to su uvijek isti ljudi koji samo mijenjaju pozicije između regulatornih agencija i farmaceutskih velikih kompanija, pa malo uđu u politiku, pa se vrate. Dakle, nije Macron jedini primjer. Tu ćete naći mnoga imena koja se vrte između američkog FDA, recimo, i Pfizera, svih tih velikih kompanija. Jednostavno, to je jedan zatvoreni krug koji, ja ću reći, pokušava dirigirati svjetskom politikom, a ovi na našoj razini su samo sitni poslušnici koji izvršavaju zapovjedi. Među njima je naš premijer Zlatni dečko Europe, Zlatni dečko Brisela, koji je sad na neki način između čekića i nakovnja. Zato je toliko i nervozan. Naša vatica anemična. On je, s jedne strane, po glavi ga lupaju iz Europe. Odozdola ovdje pružamo otpor mi, Hrvati, ponosni, neslomljivi. I zato on postaje vrlo nervozan. I ja se nadam da će postati sve nervozniji i nervozniji. Eto, gospodin Pokupec je iznio svoje mišljenje o Hubolu i ostalima. Rečenica za kraj, Galinac, Telebar. Kako ste vi doživjeli ovo? Za neke ovako, za neke ovako, a s nekima može i tri dana. Pa eto, cijeli vaš prilog je rekao je sve. Znači, to se govori o njihovom licemjeru, koliko je to u biti samo performans za mase, i nadam se da će velika većina hrvatske javnosti napokon progledati, vidjeti o kakvim se tu stvarima radi u biti. U subotu, dakle sutra, u 17 sati građani pozivaju na bijeli tihi marš koji će krenuti u Zagrebu s trga Francuske Republike. Poziv je prvi objavio kolega Boris Mišević sa RTL televizije. Nadamo se da će on možda to i pratiti, kako, jer njega sigurno nitko neće dovikivati da otiđe. U ponedjeljak prosvjede nastavljaju studenti i u tom kontekstu zadnju riječ ima mladi student Ruben Telebar. Što će biti u ponedjeljak? Pa, želim pozvati ovim putem sve studente koji su protiv COVID potvrda, da dođu i izađu i da se bore. Također želim pozvati i sve građane Republike Hrvatske koje su protiv COVID potvrda da se ohrabre, da ne bježu od odgovornosti, da uzmu stvar u svoje ruke, da se organiziraju, da se povežu i da se bore protiv ovih zlonamjernih COVID potvrda. Također, ovo nije samo rat protiv krvi i mesa. Pozvao bih ljude da uzmu Bibliju u svoje ruke i krenu pomno pratiti i da prihvate Isusa Krista i da na taj način mogu pridonijeti i ovom duhovnom ratu u kojem smo sada. Amen.
Eto, gospodo, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Nadam se da će vaše zdravstveno stanje, ne mislim sad na koronu, biti dobro s obzirom na štrajk glađu. Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. Vidimo se još u Bujici u ponedjeljak, u 20 sati i 5 minuta, prije toga i u subotu na prosvjedu. Doviđenja.